Ambijenta 2013. na jednom mjestu objedinjuje tri osnovne tematske cjeline. Namještaj, proizvode i opremu za unutarnje i vanjsko uređenje, ali i repromaterijale te strojeve i alate za drvnu industriju. Međunarodni sajam ambijenta koji se održava pod pokroviteljstvom Ministarstva poljoprivrede Republike Hrvatske i ove godine se potvrđuje kao utjecajno okupljalište značajnih subjekata iz drvno-prerađivačke industrije, industrije namještaja unutrašnjeg uređenja i prateće industrije. Ovaj puta imamo 257 izlagača iz 28 zemalja. Ambijentu je službeno otvorio ministar poljoprivrede, čiji je resor i pokrovitelj ovogodišnjeg izdanja. Jakovina je iskazao zadovoljstvo što među brojnim problemima s ostalim granama koje pokriva njegovo ministarstvo, s drvoprerađivačkom industrijom značajnijih problema nema. Izdvojeno je novih 50 milijuna kuna potpora za 120 projekata drvoprerađivača, čija je ukupna vrijednost preko 200 milijuna kuna. 50 milijuna kuna su potpore koje će dobro doći, koje će pomoći vama sektoru u izradi tih projekata, i još jednom koristim priliku samo vas pozvati da i dalje dobro smišljate svoje projekte, pripremate ih, jer osim ovih potpora koje ćemo i dalje zadržati, i trenutno smo u planu i izradi proračuna za iduću godinu, neću licitirati brojkama, ali će biti veći dio kolača, odnosno više sredstava za tu namjenu osigurano u proračunu za iduću godinu, ali se otvaraju i mogućnosti koje nam dolaze kroz europske fondove. Što se dolaska IKEA tiče, za domaću industriju straha nema. Ne treba se bojati konkurencije, mi proizvodimo dobro, proizvodimo izuzetno kvalitetno, moramo napraviti onu priču koja treba, da dodatno smanjimo troškove, da i u dijelu parafiskalnih nameta i ostalog, da pomognemo zapravo da bude još konkurentniji. I dok su slični sajmovi u nama bliskim zemljama otkazani, ambijenta nastavlja dugogodišnju tradiciju. Treba priznati da je sve oskudnije nego u nekim prethodnim godinama, no veseli činjenice kako upravo drvna industrija u Hrvatskoj bilježi pozitivne brojke. Imamo 3% rast izvoza ove godine, rast proizvodnje. Znači, u prvih 6 mjeseci ukupan izvoz je sektora bio 485 milijuna dolara i ostvaren je suficit od 245 milijuna dolara. Znači, to je sektor koji drvoprerađivački, koji u Hrvatskoj ima najveći neto izvoz, najveći suficit i, ja bih rekao, jedini pozitivan trend rasta izvoza i proizvodnje, i nadam se da će taj trend se održati i u narednom periodu iduće godine. Bilo da ste u potrazi za namještajem, strojevima ili ste došli proširiti poslovne vidike, ambijenta je pravo mjesto. U 8 paviljona na više od 32 tisuće četvornih metara, zaključno sa nedjeljom, možete uživati u onome najboljem što domaća, ali i strana drvna industrija pruža.